377 diplomanata, od čega 188 magistara struke i 189 prvostupnika Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti Sveučilišta u Mostaru, danas su svečano primili diplomu, krunu svoga truda, ulaganja i znanja. Veliki je danas dan za diplomante i njihove najbliže, ponos i slavlje. Diploma koju su primili, pored dokaza završenog studija, trebala bi im otvoriti i mnoga vrata. Vrata svijeta za koji su se školovali i posla od kojega će živjeti. No je li to stvarno tako? Mišljenja su podijeljena. Završio sam pedagogiju, a već sam dobio pripravnički koji bi kroz par dana trebao početi odrađivati. Nadam se da ću i ostati u radu svojoj struci. Pa razrednu nastavu sam završila, sad s poslom vidjet ćemo. Nadamo se da će biti nešto. Jeste li već tražili posao ili možda planirate ići preko granice? Pa trenutno tražim. Preko granice ne padam na pamet. Nisam još ništa planirala, ali koliko vidim morat ću ići negdje. Da. Završio sam geografiju, sad sam magistar geografije i nadam se poslu u struci kao profesor. Informatiku i pedagogiju. Što planirate dalje? Pa ne znam, vidit ćemo. Nisam još sad to posao odlučila. Možda vani, možda nešto ovdje traži, ne znam još. Ima li perspektive? Pa vidit ćemo. Ne mogu sad točno reći. Možda ima, možda nema. Ne znam. Baš ne znam di bi sada, trenutno se nalazi na nekoj raskrsnici. Vidit ćemo. Bitno je vjerovat, bit će bolje. Neki posao, ne baš struci, ali ako ispadne negdje, normalno da ću raditi to zašto sam htio i želio ići stvarati svoje cilje. Diplomirao sam na fizičkoj kulturi u Mostaru, odnosno kinezološki fakultet. Sada, evo, napokon diploma je tu i tako. Što planirate nakon studija raditi? Pa već radim godinu dana u Dubrovniku u privatnoj teretani. Znači, rad sa profesionalcima i rekreativcima. Tako da sad dalje ide napredovanje u edukaciji, povećavati, širiti svoje znanje. Već radim kao privatni fitness trener i to nastavim da ću nastaviti u daljem toku u životu. Znači, ima posla za one koji žele raditi? Naravno, uvijek ima posla. Pa ima, ali treba bi se malo obrazovni sustav više popraviti, tako da zbog toga. Tako da bi za nas bilo više budućnosti, bolje. Predškolski odgoj, dalje planiram nastaviti za magistra. A što se tiče posla, planirate li nešto raditi, ima li budućnosti? Pa nadam se da ima, vidjet ćemo. Završio sam informatiku prvostupnika, a dalje mislim nastaviti. Što se tiče posla? Što se tiče posla, vidjet ćemo kasnije. Imate li nešto u planu, jeste zadovoljni studijem? Jesam, izuzetno sam zadovoljan i želim nastaviti, sviđam se i želim još 2 godine nastaviti. Magisterij znanosti okoliš sam završila i sad evo čekam ponude za posao, slobodno se javite ako ima. A planirate li vi tražiti posao? Naravno, svakako.